Povodom Međunarodnog dana darivanja knjiga koji se obilježava 14. veljače u Gradskoj knjižnici i čitaonici Pula, u tijeku je akcija prikupljanja slikovnica čiji slogan glasi "Čitam, dam, sretan sam, svoju knjigu daruj i tuđe srce obraduj." Knjižnica i ove godine u povodu Međunarodnog dana darivanja knjiga, koji se obilježava 14. veljače, odnosno za Valentinovo, kako to popularno volimo reći, još jednom se uključila u akciju prikupljanja slikovnica i knjiga za djecu. Akcija traje od 2012. godine na inicijativu jedne američke književnice za djecu, a evo knjižnica se priključila 2014. do onda svake godine možemo reći imamo jako uspješne akcije prikupljanja slikovnica. Knjižnice imaju veliku ulogu u razvijanju čitateljske navike kod djece svih uzrasta. Samim čitanjem razvijaju se i mašta i kreativnost, bogati se rječnik, asertivnost, tako da mi preporučujemo čitanje i stvaranje čitateljske navike od najranije dobi. Neka roditelji od najranije dobi dovode djecu u knjižnicu, pokazuju im, stvaraju naviku, stvaraju prijateljski odnos prema knjizi. Dječji odjel Gradske knjižnice i čitaonice Pula ima brojne i vjerne čitatelje. Svake godine u ljetnom razdoblju imamo akciju, odnosno projekt ljetnog najčitatelja, gdje imamo tri kategorije od predškolaraca, školaraca i srednjoškolaca koji čitaju i zapisuju koliko su knjiga pročitali, te svake godine imamo pobjednike. Tako da zaista, evo, pohvaljujem, imamo najmlađe čitače koji zaista imaju naviku čitanja. Međunarodni dan darivanja knjiga volonterski je projekt kojim se želi potaknuti na čitanje i važnost darivanja, prije svega djece, darivanjem svoje slikovnice ili knjige uz objašnjenje zašto to radi i koliko će drugome to značiti, dijete uči ljepotu i važnost pomaganja te vrijednost knjige. Obilježavanje ovog dana pokrenula je dječja autorica Amy Broadmoor 2012. godine, a njezina inicijativa je ubrzo pobudila interese zaljubljenika u knjige te se održava u brojnim zemljama diljem svijeta. A svi vi koji se želite priključiti akciji Čitam, dam, sretan sam, možete to učiniti darivanjem slikovnice na bilo kojem odjelu u Gradskoj knjižnici i čitaonici Pula od 5. do 15. veljače.